Ovaj jedinstven školski vrt, smješten u najužoj povijesnoj jezgri Šibenika, obnovio je i čuva identitet i dignitet prostora u kojem se nalazi. Skriven srednjovjekovnim zidinama, istodobno je otvoren za sve znatiželjne prolaznike te za domaće i strane turiste. Šljunčane staze vode od fontane u sve kutke vrta. Ovaj vrt zaslužuje najviše ocjene upravo zbog toga što su poštivana tradicionalna obilježja samostanskih vrtova i zbog bogate sadnje na razmjerno malome prostoru. Iz godine u godinu postaje sve privlačniji turistima. Ove ga je godine posjetilo 90.000 turista. Iskrene čestitke učenicima i nastavnicima Šibenske privatne gimnazije s pravom javnosti i njihovu ravnatelju Zvonku Pešiću.